Otpad je globalni problem današnjice, ali i gorući problem u Bosni i Hercegovini. S ovim problemom je suočen i grad Čapina koji ima legalno odlagalište Ada u samom centru grada, ali je neadekvatno. Na današnjoj konferenciji stručnjaci iz svih oblasti pokušali su pronaći rješenje za ovaj problem, ali i globalno problem zagađenja okoliša. Nažalost, ovaj problem nije samo u Čapini, sve naše susjedne općine i gradovi također imaju ovaj problem i svi moramo zajednički krenuti. Upravo je to bila ideja koja je potekla iza Čapine da organiziramo ovu konferenciju gdje ćemo kroz paneliste saznati na koji način se danas na moderan i pametan način zbrinjava otpad, koje su to ekološki prihvatljive metode zbrinjavanja otpada. Ključno je da znamo da otpad nije smeće. Kada bi to imali na umu, onda sigurno ne bi svakodnevno nepovratno odlagali ogromne količine sirovina i energenata, jer bi nam oni bili vrijedan resurs. Nevenko Herceg ističe kako je čovjek jedino biće koje proizvodi otpad i mi moramo naći najbolje modele gospodarenja otpadom. Načelo brzine i regionalnog pristupa su temeljna načela gospodarenja otpadom. Ne voziti otpad iz Širokog u Zenicu, nego se unutar svoje regije moraju naći rješenja i zato se kažem grade regionalni centri gospodarenja otpadom i oni predviđaju i sanaciju postojećih općinskih, lokalnih, bilo da su one legalne ili ilegalne. Ada je nastala 50. godina prošlog stoljeća, kada se nije puno razmišljalo o ekologiji. Iako se govorilo o novoj lokaciji premještaju deponije, iz udruge Life ističu kako je važnije na pravi način lokalno zbrinuti smeće na ekološki prihvatljiv način. Lokacija onda neće toliko biti ni bitna, jer ako nam sad ne smeta živjeti 300 metara od Ade i udisati sve to kad se zapali evo smetište, bili smo svjedoci prije par dana, jako loše djeluje na naše zdravlje, gospodin Arapović je to govorio o tome, tako da mislim da ekološki prihvatljiva rješenja su, trebamo mi objeručke prihvatiti. A evo vjerujem da ćemo iznaći i ekonomska rješenja. Današnja konferencija održala se kroz tri panela, zdravlje i okoliš, tehnološka rješenja i financijska rješenja, gdje su ponuđena brojna rješenja i stručna mišljenja kako bi se uspješno riješio problem čapljinske deponije.